Bog, ja sam V, BMW. Skovan sam 2009. godine, a pod haubom moje srce tuče 114 konja. Moj život kroz mojih nemalih 12 godina za čovjeka su možda malo. Za automobil je to sasvim dovoljno da razvijem karakter. Moj prvi vlasnik, ugledan je čovjek iz inozemstva, koji me je s povjerenjem predao drugom vlasniku, poznatom hrvatskom opernom pjevaču, a on me čuvao kao kap vode na dlanu. Zatim me predao u ruke trećih vlasnika, njegovih obiteljskih prijatelja, koji me danas nelako prodaju. Moji sadašnji vlasnici su bili iznenađeni i nisu na to navikli koliko se ljubomornih pogleda skupi kada vozite ovako otmjeni auto kao što sam ja. Složili smo se kako bi mojim budućim vlasnicima trebalo olakšati ovaj proces, te smo obavili tehnički pregled koji vrijedi sljedećih godinu dana. Jesam li spomenuo da dolazim opremljen sa ekstra setom zimskih guma s aluminijskim felgama? Naravno, besplatno. Vozio sam se po Žumberku, Ozaljskom i Karlovačkom području, te su me lickali, pazili i mazili kako bi bio što trajniji i nadasve pouzdan. Žao mi je što se moramo oprostiti, ali zato ću se predati u ruke novom vlasniku kojem ću staviti osmijeh na lice. Jer onaj koji bude mene vozio imat će zajedno sa mnom karakter. V, BMW.